Lijep sunčan dan ispred gradske uprave. Tu smo, drugi krug je na pragu. Naravno sve ankete su mu davale pobjedu u prvom krugu. Sad čujem da vlada mlovna nervoza i da je velika zabrinutost. Ono što smo pokušali napraviti, ono što sam osobno pokušao napraviti kroz ovu kampanju, pokazati na koji način bi trebalo voditi grad i kako bi trebalo promišljati o budućnosti našeg grada. Ono što mi međutim prvo pada na pamet i odnosno što prvo želim naglasiti, to je da HDZ, bilo da se radi o Plenkoviću, Pauku ili Buriću, se uvijek ponaša isto kad mu nešto ne pripadne što je on očekivao da mu je Bogom dano. I onda počne raditi greške, onda počne se ponašati onako kako on stvarno je. Gospodin Burić je u zadnja tri dana napravio dva gafa, vjerujem da će ga PR ponovo pospremiti u kancelariju i napuštat ga da izlazi iz nje, pa ajde samo da nabrojim ta dva gafa. Vi se sjećate da sam tijekom kampanje pozivao gospodina Burića na kavu svaki put u drugi kvart, odnosno svaki tjedan u drugi kvart. Nema vremena za kave, da on radi po cijele dane itd. Onda vidim da je danas ili jučer odlazi po tim kavama, pa onda u stilu političara, pravog političara kojeg ta slika političara kojeg u krajnjem slučaju svi mi mrzimo, odlazi, pokušava dati nekakvu podršku NK Šibenik ljudima koji to vode, a da vjerujem da u životu nije bio na nijednoj utakmici i da vjerojatno ne zna da postoji VAR, pa da se sve to u krajnjem slučaju snima. To je onaj igrokaz koji je napravio neki dan na Poljani, kojega se, ja mislim, ne bi posramili ni oni u Sjevernoj Koreji. Da je točna, sve čelnike gradskih ustanova i gradskih firmi, a sve kako bi slušao pohvale na vlastiti račun. Ono što mi je isto moram reći, pa makar mnogi od njih to ne željeli čuti, je da mi je to u nekakvom nesrazmjeru s onim što je govorio cijelo vrijeme. Znači, mi smo od gospodina Burića svih ovih 7 godina, a pogotovo zadnje 2-3 godine, slušali kako on zapošljava stručni kadar, kako zapošljava kadar koji zna raditi i koji nema nikakve veze sa HDZ-om, odnosno njegovom strankom. Takvi ljudi koji su stručni i koji vode naše gradske ustanove i gradske firme ne bi bili s njime tu na Poljani. Radi se naravno isključivo o političkom podobima, o stranačkim poslušnicima i ako ništa drugo, drago mi je da je on sam razotkrio svoje laži koje ponavlja naredno nekoliko godina. Ono što želim za kraj naglasiti, veselim se sučeljavanjima sljedećeg tjedna koje su organizirali nekoliko medija u Šibeniku. Veselim se pokazati da zapravo guramo između istrošenosti, između umora, između bezidejnosti i nove energije, vizije za budućnost, odlučnosti i hrabrosti koju predstavljam ja. Siguran sam da će to građani prepoznati i da ćemo od sljedeće nedjelje smijeniti ovu HDZ-ovu vlast, osloboditi Šibenik od HDZ-a i da ću postati vaš gradonačelnik.